litije koje su izukrštale cijelu Crnu Goru ovih dana osvećuju svaki grad i sila Božija se isliva na Crnu Goru i ta sila Božija će Crnu Goru osveštati i ta sila Božija će Crnu Goru iscijeliti od svakoga zla, mržnje i nesloge. Hvala vam, draga braćo i sestre, što ste poslušali glas i molbu naših arhijereja i sveštenika da u ovim našim litijama ne bude ništa drugo osim molitve, osim krstova, ikona i crkvenih barjaka. I da sa ovih naših litija, evo mjesec dana i više koliko one traju, nije pošla ni jedna ružna riječ, ma prema kome. I to dostojanstvo i tu silu i ljepotu naših litija moramo i dalje da čuvamo.